Dobro večer, ja sam Edisa Dedić-Kološ, ovo je Dnevnik vijesti dana. Radomiru Šušnjaru 20 godina zatvora zbog zločina u Višegradskoj živoj lomači. Zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske obilježile uvrede zastupnika, pozicije i opozicije. Najmanje 2 osobe poginule, 175 povrijeđeno na protestima u Bagdadu. U Sarajevu protestirali dijalizni pacijenti. Radomir Šušnjar prvostepeno je osuđen na 20 godina zatvora za ratni zločin protiv civilnog stanovništva počinjenog u Višegradu 1992. godine. Riječ je o zločinu u kojem je na živoj lomači spaljeno 57 civila. Najmlađe žrtve bile su maloljetna djeca Esada Tufekčića, jednogodišnji sin Ensar i petogodišnja Elma. Optuženi Radomir Šušnjar, zvani Lalco, sa podacima kao u spisu, kriv je. 15. lipnja 1992. godine Radomir Šušnjar zajedno s Milanom Lukićem i Sredojem Lukićem, pravosnažno osuđenima za iste krivično-pravne radnje, naoružani automatskim puškama izvršili su napad i pljačkanje bošnjačkog stanovništva. Civile su potom zatočili u kuću koju su netom zapalili, navodi se u prvostupanjskoj presudi. Obitelji žrtava kažu poštuju presudu, ali pravda za njih nikada neće biti zadovoljena. Žrtve i članovi porodica ubijeni nikad ne mogu biti zadovoljni. Bez razlike kakva je presuda, mi je poštovati moramo, ali se nadam da će Lalco ovo vrijeme do apelacionog vijeća gdje još zakonski može razmisliti i kazati bar gdje su kosti njegovih prvih komšija da i porodice dostojanstveno zakopaju, to bilo ljudski, to bi bilo na jedan način i izvinjenje svojim komšijama. Ponosan sam na ovo što sud je donio pozitivnu ocjenu, mislim, normalno da je cijenio sve okolnosti događaja, međutim, pravda nikad ne može biti zadovoljena za onoga ko je povrijeđen, ko je izgubio sve. Prema mišljenju obrane, jasnih dokaza za ovakvu presudu nije bilo, te najavljuju žalbu. Vidjeli ste iz obrazloženja presude da je sud na osnovu indicija zapravo utvrdio povezanost djelovanja sa ratom. U optužnici je navedeno 26 i tako je sud i presudio. Iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine kažu da su uložili mnogo napora u procesuiranja ovog predmeta, prvotno za izručenje optuženog iz Francuske. Odluku o ulaganju žalbe na prvostupanjsku presudu u pogledu visine kazne donijeće kada dobiju pisani otpravak presude. Nacionalna strategija za rješavanje predmeta ratnih zločina mora biti usvojena, poručio je glavni tužilac rezidualnog mehanizma za krivične sudove u Hagu. U izvještaju koji će u decembru podnijeti Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda, Brammertz će staviti naglasak na neophodnost regionalne saradnje u rješavanju predmeta ratnih zločina, traženja nestalih osoba i nacionalno procesuiranje predmeta ratnih zločina. Postoje još stotine predmeta koji se moraju procesuirati. S okončanjem rada Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, glavna odgovornost sada leži na nacionalnim organima vlasti. Nastavit ćemo suradnju s glavnom tužiteljicom i moram reći da još uvijek imamo tužitelja iz Sarajevskog ureda u Hagu i da još uvijek prenosimo 1000 dokumenata. Vlada Republike Srpske usvojila izvještaj Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda koji je u ime Republike Srpske kao potpisnice svih aneksa koji čine Dejtonski sporazum uputio predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković, generalnom sekretaru UN-a i zemljama članicama Vijeća sigurnosti. Navodi se i da određeni elementi u međunarodnoj zajednici ne shvataju značaj i ne poštuju Dejtonska načela za buduću stabilnost i uspjeh Bosne i Hercegovine i nastavljaju da podrivaju Dejtonsko uređenje, što dovodi do nepotrebnih političkih trvenja i zastoja. Nakon sinoćnjeg sastanka Balkanske šestorke u Briselu sa odlazećim liderima Evropske unije, u javnosti je ponovno aktualizirano pitanje pristupanja zemalja regiona Evropskoj uniji. Lideri Evropske unije razmatraju uvođenje novih principa za primanje država u članstvo. Na inicijativu francuskog predsjednika Emanuela Makrona razmatra se pružanje partnerstva radije nego članstva za zemlje Zapadnog Balkana. Ko bi bio obuhvaćen novim načinom pregovaranja, šta bi podrazumijevalo partnerstvo i gdje je u tome Bosna i Hercegovina. Nesloga na samitu Evropske unije o pitanju Albanije i Sjeverne Makedonije pokazala je kakvi su odnosi članica. Samim tim se ne može govoriti o novom principu za proširenje, kaže analitičar Bodo Weber. Ima neki predlog francuskog predsjednika o reformisanju predpristupnog procesa, ali ovaj za sad ostaje samo u nekom okvirnom predlogu koji nije naravno prihvaćen zato što nije došla do dogovora. Kao novo pregovaračko pravilo spominje se to da svaka država po zatvaranju poglavlja uđe u sistem Unije u toj oblasti, a da ne čeka da postane punopravna članica. Hajde da damo malo više para regionu Zapadnog Balkana, a da se opet formalni proces integracije malo uspori, da se to čini u određenim sektorima mnogo delotvornije, a da neki sektori ne budu otprilike forsirani u toj meri. Mi za sad ne znamo detalje. Ako sad pitate zvanično, briselske zvaničnike, oni će vam reći ne, i dalje je sve kao što je bilo, pristupni pregovori, međutim sve ide ka tome da će se u nekoj budućnosti, da li već na martovskom samitu Evropske unije naredne godine ili možda u nekom narednom periodu pojaviti ta zvanična inicijativa, odnosno prijedlog da se Zapadni Balkan, da bude neka vrsta specijalnog partnerstva sa Evropskom unijom umjesto punopravnog članstva. Međutim, politički analitičar iz Makedonije Židas Daskalovski kaže da je sada upitna budućnost Evropske unije, ali i drugih zemalja Zapadnog Balkana u kontekstu proširenja. Francuski predsjednik se sada nametnuo kao lider. Svaka dublja rasprava oko toga da li Evropska unija treba da ide na deepening, odnosno na konsolidaciju ili na proširenje, utiče na to da se proces znatno uspori. Svetlana Cenić kaže da treba sačekati novi sastav Evropske komisije, pa time i novi odnos prema Bosni i Hercegovini. Ako će Evropska unija reći ovo i ovo su naši uslovi, nema dvostrukih standarda, nema sastajanja po kafanama s političkim liderima da bi onda oni svom članstvu rekli kako da glasa u parlamentu, nema ono ko je čiji, nema disonantnih tonova, nego jedan glas iz Evropske unije, to će biti novina. Na novinu iz Evropske unije, ma kakva bila, čekat će se do maja naredne godine, do samita Evropske unije i Zapadnog Balkana. Umjesto konkretnog odgovora na to kada će biti formirana vlast i ko je odgovoran što do sada nije, predsjednik HDZ-a BiH, koji je preuzeo i funkciju predsjedavajućeg Doma naroda Državnog parlamenta, na druženju s novinarima ponovio je stav da dok se ne uspostavi vijeće ministara neće ni funkcionirati parlament u potpunosti. Ne postoji ni jedan razlog za nepokretanje procesa formiranja izvršne vlasti, izuzev, kako je rekao, onih koje sami izmišljamo da bi blokirali proces. Bez obzira na neslavnu godišnjicu neformiranja vlasti i najdublju institucionalnu krizu ikada, Čović je optimističan da na evropskom putu možemo biti rame uz rame sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, te da će nam u narednom pokušaju otvaranja pregovora pomoći Hrvatska, koja uskoro preuzima predsjedavanje Unijom. Zemlja predsjedatelj ne otvara nijedno pitanje koje se nje tiče. Što znači Hrvatska se neće baviti svojim pitanjima, niti će moći u toj 6 mjeseci. Ali se može baviti Bosnom i Hercegovinom na način, ako smo već za 5. mjesec planirali ponovo otvoriti raspravu o Sjevernoj Makedoniji i Albaniji, kad je u pitanju proces otvaranja pregovora, Bosna i Hercegovina ispunila sve uvjete koji su pred njom postavljeni, znači odavno, do ovoga da nema vlast. Znači ozbiljnost, čisto tehnički aspekt. Današnje zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske obilježile su neprimjerene izjave nekih zastupnika, što je izazvalo brojne reakcije. Tako je Gender centar Republike Srpske osudio izjavu šefa kluba poslanika SDS-a Miladina Stanića upućenu entitetskoj ministrici financija Zori Vidović. PDP je reagirao na uvredljive izjave Ilije Tamindžije iz SNSD-a upućene njihovom zastupniku Drašku Stani Vukoviću, te tražio uvođenje posebnih sankcija za vrijeđanje. Zastupnici su večeras razmotrili konsolidiran izvještaj o izvršenju budžeta Republike Srpske za prvih 6 mjeseci ove godine. Skupština kantona Sarajevo usvojila je nekoliko inicijativa, među njima i zastupnice Bilsene Šahman. Inicijativa se odnosi na zabranu smještanja ilegalnih migranata u napuštene kasarne na području kantona Sarajevo bez uključivanja šire društvene zajednice kao institucija kantona, posebno vlade i resornih ministarstava, MUP-a i Ministarstva za rad, socijalnu politiku, raseljene osobe i izbjeglice. Najmanje 2 osobe su poginule, a 175 je povrijeđeno u Bagdadu nakon što su iračke snage sigurnosti bacile suzavac na demonstrante. Pokušali su ući u dio grada poznat kao zelena zona, naveli su izvori iz sigurnosnih i medicinskih službi. Dodali su da su 2 demonstranata poginula jer ih je kanister sa suzavcem pogodio direktno u glavu. Tokom oktobra je već ubijeno 250 Iračana za vrijeme antivladinih protesta. Sada smo na trgu Tahrir, koji se danas naziva Svetom zemljom, i podržavamo naše sinove, braću i prijatelje koji su ovdje kako bi cijelom svijetu pokazali civiliziranu sliku prosvjeda. Čile odustaje od organiziranja konferencije i foruma zbog velikih protesta koji su zahvatili zemlju, objavio je čileanski predsjednik. Riječ je o svjetskoj konferenciji o klimi kao i forumu za ekonomsku saradnju Azije i Pacifika. U toj zemlji, koja je dugo važila kao ekonomski uspješna, već 12 dana održavaju se protesti na kojima se traži veća ekonomska jednakost i bolji javni servis. Ovog mjeseca u neredima je ubijeno najmanje 18 ljudi, 7000 je uhapšeno, a preduzeća su izgubila oko 1,4 milijarde dolara. Šteta na metrou u glavnom gradu je 400 miliona dolara. Kao predsjednik svih Čileanaca, uvijek moram u prvi plan staviti probleme i interese Čileanaca, njihove potrebe, želje i nade. Upravo sam saznao da je pseudoklaun koji se nalazi u vladinoj kući otkazao 2 manifestacije. To je gubitak više milijuna dolara, a ljudi upravo prosvjeduju da vrate svoje dostojanstvo koje smo izgubili u 30 godina pljačkanja države. Sjedinjene Američke Države i 6 zemalja zaljeva saglasile su se da zajednički uvedu sankcije za 25 korporacija, banaka i pojedinaca povezanih sa proiranskim grupama, uključujući Hezbolah, objavilo je Američko ministarstvo financija. Crnu listu objavile su zemlje članice Centra za borbu protiv finansiranja terorizma, i to za vrijeme turneja američkog ministra financija Stevena Mnučina po Bliskom istoku. Svih 25 sankcioniranih subjekata već su bili pod sankcijama Sjedinjenih Američkih država. U Zastupničkom domu Američkog kongresa usvojena je rezolucija kojom se masovna ubijanja Armenaca koje su sprovodili otomanski Turci tokom Prvog svjetskog rata nazivaju genocidom. Također je usvojeni zahtjev predsjedniku Donaldu Trumpu da uvede sankcije Turskoj i nekim od njenih zvaničnika zbog ofanzive u Siriji. On this vote, the yeas are Na ovom glasovanju 405 kongresmena je za, 11 protiv. Rezolucija o genocidu je usvojena. Svi su suglasni da je na 100.000 Armenaca umrlo kada su ih otomanski Turci masovno deportirali iz istočne Anatolije u sirijsku pustinju i na druga mjesta u periodu 1915. i 1916. godine. Neki su ubijeni, a neki su umrli od gladi ili bolesti. Prvo, ovo je povijesni trenutak za sve one koji brane armensku stvar, naravno pogotovo za potomke žrtava armenskog genocida. Realnost je da Turska već godinama vrši ogroman pritisak, tako da se to pitanje nikada nije stavljalo na dnevni red. To je važno i za tursko civilno društvo. Postoji tursko civilno društvo mobilizirano protiv Erdoana diktatora. Zločini nad Armencima su izuzetno osjetljivo pitanje za Tursku, a do usvajanja rezolucije je došlo uoči pogoršavanja odnosa između Washingtona i Ankare. Turski predsjednik okarakterizirao je glasovanje u Američkom kongresu kao bezvrijedno, te ga je nazvao najvećom uvredom za narod njegove države. Turski državni vrh smatra da je usvajanje rezolucije osveta na vojnu ofenzivu na sjeveru Sirije. Oštro osuđujemo ovu rezoluciju koja nema temelja. Ako moramo otvoreno odgovoriti, odgovorimo onda na našem jeziku, pušu vrući zrak. Tužni smo zbog ovih kleveta koje protiv naše zemlje prihvaća njihov parlament. Turski dužnosnici prihvaćaju da su počinjeni zločini, ali se ne slažu da je bilo sustavnih pokušaja da se uništi kršćanski armenski narod. Turska kaže i da su brojni muslimanski Turci također poginuli tijekom ratnih sukoba. Ukupan broj poginulih Armenaca je sporno pitanje. Armenci kažu da je umrlo 1,5 milijuna ljudi. Republika Turska procjenjuje da je ukupan broj stradalih 300.000. Podaci Međunarodne asocijacije proučavatelja genocida pokazuju da je broj poginulih više od milijun. Američko ministarstvo odbrane objavilo je video snimke pretresa američkih specijalnih snaga u kojima je ubijen Abu Bakr al-Baghdadi, vođa takozvane Islamske države, a objavili su i fotografije i druge detalje misije. Glavni komandant centralne komande Frank McKenzie opisao je operaciju na briefingu za novinare u Pentagonu uz kratak crno-bijeli video snimak na kojem se vidi kako američke snage zatvaraju Bagdadijevo postrojenje i potvrđujući izvještaje da je pokopan u moru nakon racije. Bagdadi je ubijen u nedjelju na sjeverozapadu Sirije. Ruski predsjednik Vladimir Putin u posjeti je Mađarskoj, zemlji s kojom je poboljšao privredne i političke odnose od povratka na vlast Viktora Orbana. Dva državnika trebala bi potpisati važne ugovore o snabdijevanju plinom, proširenju nuklearnih elektrana i zajedničkom projektu isporuke željezničke opreme Egiptu. Uoči Putinova dolaska Budimpešta je objavila da je blokirala zajedničku deklaraciju ambasadora NATO-a u Ukrajini, kojoj Orban zamjera da diskriminira mađarsku manjinu. Ostanite s nama i u nastavku Dnevnika i još saznajte. Šta je najveći razlog negativnog prirodnog priraštaja posljednjih godina? Koliko djece u Bosni i Hercegovini koristi usluge socijalne zaštite? Ko je u Bijeljini dobio ključeve novih domova? Zbog loših uvjeta dijalize i obustave transplantacija bubrega, bubrežni bolesnici su na protestima. Nekoliko pacijenata isključilo se s aparata. Tvrde da 75% aparata za dijalizu nije ispravno, a ove godine obavljeno je samo 7 transplantacija. U zahtjevima pozivaju Klinički centar Univerziteta u Sarajevu da obnove rad na transplantacijama, jer ih u ovoj ustanovi 14 mjeseci nije bilo. Neispravni aparati za dijalizu iskustvo su i Muhameda Kadrića, čiji je život već 20 godina osuđen na dijalizu. Život bez nje za bubrežne bolesnike je nemoguć, kaže, a srce dijalize je nov i kvalitetan aparat. Bio sam 15 godina na starijim aparatima u Zenici, prije 4 godine krenuo sam u Kakanj gdje je otvoren novi dijalizni centar, novi aparati, daleko se bolje osjećam. Uz protest koji će potrajati sve dok se zahtjevi ne ispune, pojedini pacijenti su se isključili s aparata. Ja sam ovdje transplantirana 2002. godine i 2015. Znamo da se mogu ovdje transplantacije raditi, želimo da radimo u svojoj državi, ne želimo da odlazimo negdje u Turska, Hrvatska, Slovenija. Mi ostajemo do ispunjenja naših zahtjeva jedan dan, dva, tri, koliko god mi smo tu, ponijeli smo deke. Tražimo dakle hitno zasjedanje vlade u roku 24 sata da nam se daju čvrsta obećanja sa imenima i prezimenima, sa rokovima. Nijedan pacijent nije podnio zahtjev da se isključi sa hemodijalize. Svi prijavljeni pacijenti se uredno tretiraju. Odgovor je koji smo dobili iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Iz Federalnog resornog ministarstva tvrde da zdravstvene ustanove moraju obavljati veći broj transplantacija jer zakon postoji. Univerzitetski klinički centar Sarajevo je u svakom trenutku spreman za transplantaciju bubrega. Osoblje, materijalna sredstva i svi posebni uslovi za takve intervencije postoje, ali nema potrebnih organa koji bi se presadili. Oblast transplantacijske medicine u Federaciji u cijelosti je pravno regulirana. Donijeti su svi podzakonski akti koji omogućavaju da se program transplantacije u Federaciji provodi nesmetano i u skladu sa etičkim i stručnim standardima. Stoga je neophodno da zdravstvene ustanove ulože dodatne napore kako bi sve ove pretpostavke zaživjele u praksi i kako bi se u zdravstvenim ustanovama obavljao veći broj transplantacija. U Federaciji BiH je oko 2000 bubrežnih bolesnika. U prethodne 3 godine obavljeno je po 20 transplantacija godišnje, a ove godine samo 7 na kliničkom centru u Tuzli. Klinički centar u Sarajevu već 14 mjeseci nije izvršio niti jednu. U posljednje 22 godine nijedna od 64 općine u Republici Srpskoj nije u kontinuitetu imala pozitivan prirodni priraštaj, te je neophodno jačati postojeće i aktivirati dodatne mjere u pronatalitetnom programu na lokalnom nivou. Ovo je poručeno sa konferencije o demografskim kretanjima i populacionoj politici u Republici Srpskoj. Trenutno su nam migracije veći problem. Zašto? Zato što se u tim migracijama odliva fertilno i radno sposobno stanovništvo, dakle ono koji je reproduktivno stanovništvo. Oko 130.000 maloljetnika koristi usluge socijalne zaštite u našoj zemlji. To znači da se svako peto dijete nalazi na evidenciji Centara za socijalni rad, kojih u Bosni i Hercegovini ima 117. Ovo su podaci Centara za socijalni rad u Bosni i Hercegovini za 2018. godinu, koje je objavila Agencija za statistiku. Najviše ih je u kategoriji ugroženih porodičnom situacijom i osoba u stanju različitih socijalno-zaštitnih potreba. Oko 40.000 je uzrasta od 7 do 14 godina. Ukupni depoziti stanovništva kod komercijalnih banaka u našoj zemlji na kraju septembra dostigli su najveći zabilježeni nivo, čak 12,89 milijardi maraka, objavila je Centralna banka Bosne i Hercegovine. Od toga oročeni i štedni depoziti iznose 5,66 milijardi maraka, dok su ostalo transakcijski računi i depoziti po viđenju, i to u iznosu od 7,23 milijarde maraka. Podaci su objavljeni povodom sutrašnjeg Svjetskog dana štednje. U Bijeljini su uručeni ključevi novih domova za 19 porodica koje su u poplavama 2014. godine ostale bez krova nad glavom. Kuće su izgrađene kroz UNDP-ov program oporavka od poplava, a kroz dvije faze uloženo je oko 11 miliona maraka. Jovo i Borka Tešić iz sela Popovi kod Bijeljine uselili su se u novu kuću. U poplavama 2014. godine izgubili su krov nad glavom, ali i sve drugo što su imali. 5 godina kasnije njihov problem je riješen. Ovo je sad, Milina, ovo je sad zaista nešto što, ne znam, stalno govorim hvala i hvala. Toliko puta obećam, pa hoće, neće. Kad su došli da zakopaju, vjerujte mi, temelj. Ja sam zaboravila tad i vodu da pijem i da jedem, ja sam onako ukočila. Tešići su samo jedna od ukupno 50 porodica u Semberiji koje će kroz UNDP-eve program oporavka od poplava dobiti novi krov nad glavom. Ključevi su uručeni za prvih 19 novoizgrađenih domova. To je druga faza gdje ćemo raditi 50 kuća, ovo je bilo prvih 18. I u ovoj generalnoj pomoći za poplave smo isto stavili pomoć porodicama koji su bili aktivni u poljoprivredi. Svaka ova kuća je potpomognuta sa najmanje 12.000 iz gradskog budžeta. Sve potrebne papire smo završili, direktno dali 5.000. UNDP je u oporavak od poplava u Semberiji uložio oko 11 miliona maraka. Ako ponovo pričamo samo o gradu Bijeljina, ako saberemo i prvu i drugu fazu, vrijednost projekta iznosi od skoro 11 miliona konvertibilnih maraka. U katastrofalnim poplavama koje su Semberiju pogodile 2014. godine samo na području grada Bijeljina potopljeno je 6.500 kuća, a direktna šteta procijenjena je na 123 miliona maraka. Iskopani su prvi metri tunela Hranjen. Radi se o tunelu koji je dio brze ceste Goražde-Sarajevo. Izgradnjom brze ceste udaljenost između ova dva grada bila bi smanjena za skoro 40 km, a vožnja umjesto sadašnjih sat i po trajala bi oko 45 minuta. Evo kako napreduju radovi na izgradnji ovog tunela. Prošlih 6 mjeseci su se izvodili radovi najviše na pristupnim putevima, vrlo zahtjevnim pristupnim putevima, da bismo došli do portalnih zona, odnosno do ulaza i izlaza tunela Hranjen. U isto vrijeme, obzirom da se radi o takozvanom žutom fidiku, naša firma ima obavezu i projektovanje tunela Hranjen. Prema tome u ovih prvih 5 mjeseci radi se na projektovanju, a paralelno tome radi se i pripremni radovi. Ono što trenutno se nalazimo, radimo se na izlaznom preduseku tunela Hranjen, gdje su u toku radovi upravo na pozicijama zaštite kosina, glavne tunelske cijevi i servisne cijevi. Radovi uglavnom teku dinamikom predviđenom, bez nekih velikih iznenađenja, tako da se držimo pod kontrolom. U Sarajevu je promovirano novo dvostruko izdanje časopisa Modus Musicus. Donosi vrlo šarolik spektar članaka o muzici koji su namijenjeni profesionalcima, ali i svim ljubiteljima klasične muzike. Poput prethodnih, 7. i 8. izdanje časopisa Modus Musicus donosi obilje eseja, intervjua i muzičkih kritika. U hronikama je predstavljena protekla muzička sezona Sarajevske akademije. Unutar ovog časopisa imamo tri etnomuzikološka članka, na primjer, koji su pisali etnomuzikolozi na osnovu svojih istraživanja. Zatim imamo muzikološke radove iz oblasti savremene umjetničke muzike. Zatim se pojavlja jedan članak, na primjer, koji se tiče Władysława Szpilmana, pijaniste, prema kojim je kasnije snimljen film Romana Polanskog, za koji je dobio Oskara. Modus Musicus je časopis koji daje prostor svim studentima Muzičke akademije da izraze svoja razmišljanja o muzici i predstave se u najkreativnijem izdanju. Mladi muzičari, dakle, samostalno uređuju i pripremaju ovaj časopis. Urednici ovog časopisa nemaju nikakvu odgovornost u vezi sadržaja, budući da se bavimo samo pristiglim studentskim radovima koji su prošli određeno mentorstvo ukoliko su esejskog tipa i sl. Cilj štampanja studentskog časopisa Modus Musicus je poboljšanje studentskog standarda i prakse, širenje domena u koje mladi mogu djelovati te održavanje kvaliteta rada Muzičke akademije u Sarajevu. I toliko u Dnevniku uz podsjećanje na vijesti dana. Radomiru Šušnjaru 20 godina zatvora zbog zločina u Višegradskoj živoj lomači. Zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske obilježile uvrede zastupnika pozicije i opozicije. Najmanje 2 osobe poginule, 175 povrijeđeno na protestima u Bagdadu. U Sarajevu protestirali dijalizni pacijenti.